Što se tiče mene, dok sam na poslu imam mogućnost u trajanju pauze koja je podijeljena u dva dijela sa 30 i 15 minuta dobavljam namaze. <clears throat> S tim da imam teške radne cipele i nezgodno mi je i neugodno da pred Austrij a Austrijancima perim noge u vojnoj ovaj i tako dalje, gdje je rješenje? Rješenje je za ljude koji rade, da li na baušteli ili bilo gdje drugo u banci ili rade u pošti ili rade u školi, teško im je na poslu prati noge, da kad krenu od kuće, abdeste i obuku čarape. Iako Bog da, znači imaju znači cijeli dan i cijelu noć da mogu kada budu znači u narednom periodu abdestili, kada dođu do pranja nogu samo da mokrim rukama uzmu i potaru po čarapama. Tako da, znači nema potrebe da se izlažemo nekim neugodnostima, čovjek kada kreni od kuće na posao abdestiće dok je još pod abdestom obuče čarape. I kada ako Bog da bude na poslu, ako je uspio sačuvati abdest, dobro jest. Ako nije uspio sačuvati abdest, abdesti će i kada dođe, do pranja nogu, neće skidati čarape, samo će mokrim nogama, znači desnu ruku rašinih prsta, od prsta do člancima, prema člancima povući, drugu nogu isto tako, iako Bog da njegov abdest je validan i ispravan.